Dragi u Kristu, i ovoga Uskrsa ponovno ispovjedamo snažnu istinu. Krist je uskrsnuo i pobjedio smrt, tog najvećeg neprijatelja čovjeka, ali i sve ono što opterećuje ljudsko srce, strah, zabrinutost, sumnju, nevjeru, beznađe. U danima kada svijet potresaju nesigurnosti, podjele i ratni sukobi, ova uskrsna istina odjekuje snažnije nego ikada. Uskrsli Krist donosi pobjedu nad grobom i mir koji nadilazi svaki ljudski razum, mir koji umiruje svako nemirno srce. On dolazi svojim učenicima riječima: mir vama, i taj mir daruje i nama danas. Zato smo kao Kristovi sljedbenici pozvani biti nositelji toga mira u svijetu ranjenom sukobima. Dok mnogi podižu glasove mržnje i razdora, pa čak i oni koji se deklariraju kršćanima, istinski kršćani su pozvani navještati uskrsnuće nade, uskrsnuće pomirenja, uskrsnuće mira među ljudima. Jer gdje Krist uskrsli dolazi, tamo se radi. Uskrs je blagdan nade. Kao kršćani koji smo upoznali onoga koji daje smisao i sadašnjosti i budućnosti, ne gubimo nadu ni u ovim nemirnim vremenima. Krist je uskrsnuo. Njegovo nas uskrsnuće iznova budi, potiče i ispunjava novom snagom za život. On nam daruje puninu života, daruje nam samoga sebe, jer on jest život. Uskrs je blagdan radosti. Uskrsna radost oni koji su susreli onoga koji je uskrsnuće i život. Ne blijedi niti može utihnuti zbog okolnosti u kojima živimo. Kada se zemlja potresla i težak kamen bio odvaljen s groba, radovalo se nebo. To se veselje prelijeva i na nas koje je Krist izbavio iz vlasti tame i priveo svjetlu života. Zato kršćanin radosno kliče: Isus je živ, aleluja. Uskrs je blagdan pobjede. Krist je svojim slavnim uskrsnućem izvojevao konačnu pobjedu nad grijehom, smrću i svakim zlom koje ranjava čovjeka i svijet. Taj stijeg pobjede uzdignimo visoko, iznad svih nevolja koje donose strah, nesigurnost i razdore među ljudima. U svjetlu uskrsnuća i ratne tame gube svoju posljednju riječ. Jer Krist je pobjednik nad svakim neprijateljem čovjeka. Stoga vjernik može s apostolom Pavlom klicati: gdje je smrti pobjeda tvoja? Gdje je smrti žalac tvoj? Iznova se podsjetimo na riječi propovjednika i borca za ljudska prava Martina Luthera Kinga. Kršćanstvo jasno potvrđuje da će iz duge borbe između dobra i zla dobro na kraju ipak pobijediti. Veliki petak mora ustupiti mjesto pobjedničkoj slavi Uskrsa. Stoga ne gubimo nadu ni u ovim nemirnim vremenima. Podignimo pogled prema uskrslome i dopustimo da on ispuni naša srca mirom, vjerom i pouzdanjem, dok kroz ovaj život hodamo ka konačnom cilju, susretu s uskrslim. Aleluja! Krist je uskrsnuo. Uskrsnuo je Gospodin doista. Aleluja! Sretan vam i blagoslovljen Uskrs.